Htio bih ispričati dvije priče, o nesreći i sreći. Poredak je možda i drugačiji, jer ovisi o svakom pojedinačnom tumačenju. U kolovozu 1995. moja se obitelj vraća u svoju kuću poslije 4 godine prognanstva. Kuća se čini posve očuvanom. Ne zamjećuju se znatni znakovi uništavanja. Jedna činjenica postaje posve jasna. U toj se kući živjelo. Tijekom čišćenja našao sam još i nerazvijeni film U boji. No ne i naše obiteljske albume, niti jednu fotografiju. Tako sam nekako istodobno započeo potragu za tom obitelji, ali i za svojim fotografijama. Godinu poslije, zimi 1996. druga obitelj ulazi u svoju kuću. Riječ je o drugom gradu i drugoj zemlji. Kada 1996. godine, poslije višegodišnjeg prisilnog izbivanja, napokon ulaze u svoju kuću na Iliđi, u kojoj je za rata živjela jedna srpska obitelj, zatječi samo gole zidove. Sve im je bilo opljačkano. Sve osim skupne obiteljske fotografije koje ih čeka na zidu nasuprot ulaznim vratima. To je bio šok. Ja sam prva išla, onda ja i mama smo tada došle. Mi smo našle tu fotografiju. I to je stvarno bio užas. Mislim, ono, to da te dočeka, ono, sve srušeno, nigdje ništa i samo ta fotografija na zidu, baš postavljena pravo da te dočeka kad se popneš štepencama. Na kat, samo ta fotografija na zidu. Do bjeline fotografskog papira izbrisana su zapravo oderana lica obitelji Fako, majke, oca, dječaka i djevojčice. Što je spojilo te dvije priče o nesreći i sreći? Ocrtao sam ukratko što se dogodilo kad smo moji roditelji, ja i brat, ušli u kuću poslije oslobođenja Petrinje u kolovozu 1995. godine. Kuća je bila prepuna stvari, ali je jednako tako bila ispražnjena. Slika naše kuće, to sam prvo uzela. Kao i razmišljala, ako odemo. Ja imam sliku naše kuće, ne može niko kazati da to nije naša kuća. Je li moja potraga okončana? Što je donio susret sa ženom koja živjela u našoj kući tijekom rata? Vedrinu umjesto muka, lakoću govora umjesto uzajamna mucanja. Kao da se napetost iščekivanja i strah od ovakva susreta mogu riješiti tek odmahivanjem ruke. To je bilo i više nije.